Dobrodošli na kanal Selma Tursunović. Danas vam pravim najkremastiji kolač od sastojaka koji sigurno uvijek imate u kući. Ako se još uvijek niste pretplatili na moj kanal, pretplatite se, lajkujte video i pišite mi obavezno komentar odakle nas gledate. Za ovaj kolač nam je potrebno 600 ml mlijeka, kilogram šećera, pola litra vrhnja za šlag, pakovanje žele kocki, također pakovanje čoko bananica, 4 želatina i 16 kašika vode za želatin. U posudu sipamo 600 ml mlijeka, pola litra do 600 ml. Nećete pogriješiti ni ako stavite ni manje ni malo više. U mlijeko dodajemo također i kilogram šećera. Mlijeko i šećer sjedinimo sa kašikom. Potrebno je samo malo promiješati. I stavimo na vruću peć da proključa. Dok mlijeko proključa, mi pripremamo želatin. 4 želatina i 16 kašika vode je potrebno. Na svaki želatin znači po 4 kašike vode. Malo ćemo premiješati te ostaviti sa strane da želatin ne nadođe. U posudu stavljam pola litra slatkog vrhnja te miješamo mikserom. Ovaj kolač je vrlo jednostavan. Znači sve ove sastojke vjerovatno svi imate u kući, a jako je ukusan, kremast i nije uopšte težak za napraviti. Sada su nam na redu čoko bananice. Ja sam upotrijebila 14 čoko bananica. Sve zavisi koliko vi želite, vi možete staviti i manje. Možete staviti i 10 komada. Ali eto, meni u pakovanju došlo 14 pa sam ja stavila sve. Bananice siječemo na manji komadiće. Tako isto i žele kocke. Čoko bananice i žele sjedinimo sa slatkim vrhnjem. Kad nam je mlijeko već proključalo, nekoliko kašika mlijeka i šećera stavljamo u želatin. Želatin je već nabubrio
te ga je potrebno rastopiti. Vruća smjesa će ga rastopiti. Malo promiješamo i istresamo u mlijeko i šećer. Ova smjesa bi trebala da se hladi na sobnoj temperaturi. Naravno, vi ako ne možete čekati, možete staviti u frižider ili zamrzivač nekih 20 minuta do pola sata. Biće dovoljno. Žele, mlijeko i šećer dodajemo u slatko vrhnje. Ja nisam mogla čekati da se ohladi na sobnoj temperaturi, željela sam što prije da vam pokažem kako se ovo pravi. Te sam stavila u zamrzivač 20 minuta, zato je smjesa ovako tečna. Ako vi budete čekali na sobnoj temperaturi da se ohladi, mlijeko, šećer i želatin će biti mnogo gušći. Ja sam koristila tepsiju 34 prečnika. Malo sam poravnjala kašikom kolač, tek onako da lijepo izgleda. Jer je nemoguće stvarno da se skroz izravnja. Malo sam ukrasila sa čoko mrvicama, vi naravno i ne morate. Ili možete staviti nešto po želji. Eto, meni su čoko mrvice bile na dohvat ruke pa sam njih stavila. Ovaj kolač je potrebno ohladiti u frižideru nekih 2 do 3 sata da bi se žele još više stisnuo. Pogledajte kako je on kremast. Stvarno, nikad jednostavniji kolač nisam pravila. A o ukusu i ne treba da se priča. Kolač se ohladio. Ja sam ga izrezala. Te pokušala izvaditi. Međutim, jedina mana ovog kolača je što se jako teško vadi. Kolač nam je gotov i spreman za serviranje. Kako je kremast. A kako tek miriši nam čoko baranica. Pišite nam u komentar odakle nas gledate, pretplatite se i uživajte. Veliki pozdrav i hvala.